I pasme ljudmuđa. I Petar ovdje daš. Ćemo snimiti trik. Hajmo započeti. Sam da namestim kameru. Dobro. Da izradim karte. Karte su Bicycle Guardians. Vidite. Oblik karata. Znači, idemo započeti. Znači, izaberite bilo koju kartu. Na primjer, evo ovu. Nisam gledao. Stavim tu. Trik se zove oživljavanje babe. Dobro. Pričamo jedno. Dva. Tri presjecanja. I podijelit ćemo 3 skupine. Jedna skupina, 2, 3 skupine. I, na primjer, izaberite 2, ja, na primjer, da ću spacit. I evo ovaj primjer. I sada trebamo babu da nam. Trebamo babu. Vidite. Baba. Sad ću mi ona reći koja je vaša karta. To je, vaša karta je 8. Karo koja je pravo. I to bi bilo to sve za danas i doviđenja.